15. do 17. poglavlje Breme Moabovo Budući da je noću opustošen ar moabski i ušutkan, Budući da je noću opustošen kir moapski i ušutkan, uzašao je on plakati do bajta i do dibona, do uzvišica. Moab će naricati nad nebom i nad medebom. Sve će njihove glave biti čelave i svaka će brada biti odrezana. Na svojim će se ulicama u kostrijet opasivati. Na vrhovima svojih kuća i na svojim trgovima – Svatko će naricati i silno plakati. I Hežbon će vikati i Eleala. Glas im se čuti sve do Jahasa. Zbog toga će vikati naoružani vojnici Moabovi. Život će mu biti tegoban. Srce moje plakaće za Moabom. Njegovi će bjegunci bježati do Soara kao trogodišnja junica, jer će se kod uspona za Luhit uspinjati plačući jer će na putu za Horonajm podići krik propasti, jer će vode Nimrima opustjeti. Sijeno je usahlo, trave je ponestalo, nema nikakva zelenila. Stoga će obilje koje su stekli i ono što su bili nakupili odnijeti do potoka vrba. Jer se vika njihova razliježe naokolo po moapskim krajevima, naricanje njihovo sve do eglajima, i jaukanje njihovo dober elima. Zato, će, zato što će vode dimona biti pune krvi, jer ću ja navesti više toga na dimon, lavove na onoga tko umakne iz Moaba i na ostatak zemlje. 16. poglavlje Šaljite jaganjca vladaru zemlje od sele do pustare do gore kćeri jer će kao zalutala ptica izbačena iz gnijezda biti kćeri Moapske na gazovima Arnona. Posavjetujte se, prosudite, rasprostri svoju sjenu kao noć usred podneva, sakri svoje prognanik, nemoj odati onoga koji luta. Neka moji prognanici, borave kod tebe Moabe, budi im zaklonom pred licem pustošnika, jer je iznuđivač pri kraju, pustošnika nestaje, Tlačitelji su istrebljeni iz zemlje. U milosrđu će biti utvrđeno prijestolje i sjedit će on na njemu u istini u šatoru Davidovu, sudit će tražiti pravicu i požurivati pravednost. Čuli smo za ponositost Moabovu, on je nadasve ponosit i za njegovu uznositost i za njegovu oholost i njegov gnjev, ali s njegovim lažima neće biti tako zato će jaukati Moab za Moabom. Svatko će ukati, za temeljima Kirhareše ta ćete jadikovati. U istinu su udareni, jer polja Hežbonska sahnu i trs Sibmanski, gospodari pogana, polomili su mu glavne vriježe. Sezale su sve do jazera, prolazile pustarom, grane su joj ispružene preko mora prelazile. Zato ću oplakivati trs sibmin, plačem jazerskim, suzama ću te svojim zalijevati hežbone i elealo, jer je opalo klicanje za tvojim ljetnim plodovima i za tvojom berbom. I veselje je oduzeto i radost s izdašnoga polja. U vinogradima neće biti pjevanja, niti će biti klicanja, oni koji gaze grožđe neće izgaziti ni vina u njihovim tijescima, Učinio sam da prestane klicanje njihove berbe. Stoga će moja utroba, poput harfe, jecati za Moabom i moja nutrina za Kir Harešetom. I bit će da će Moab, kada bude oč očigledno da je iscrpljen na uzvišici, doći do svoga svetišta moliti se, ali neće uspjeti. To je riječ koju je od toga doba gospodin izrekao u pogledu Moaba. A sada je gospodin izjavio rekavši za tri godine, kao godine najamnikove, i slava će Moabova biti prezira vrijedna sa svim tim golemim mnoštvom, a ostatak će mu biti neznatan i nejak. 17 poglavlje. Breme Damaska. Evo, Damask će prestati biti gradom i bit će hrpa ruševina. Gradovi Aroerovi su napušteni, oni će biti za stada koja će ležati i nitko ih neće plašiti. I bez tvrđave će ostati Efraim i Damask bez kraljevstva i ostatka Sirije. Oni će biti kao slava djece Izraelove, govori gospodin nad vojskama. I bit će u taj dan da će se staniti slava Jakovljeva i smršaviti njegovo ugojeno tijelo. I bit će kao kad žetelac sabire žito i žanje klasje svojom mišicom kao onaj koji kupi klasje u refaimskoj dolini. No ostaće u njoj pabirci grožđa kao kada se otrese maslina pa ostanu dvije ili tri bobe na vrhu najviše grane, četiri ili pet na njezinim najplodnijim granama, govori gospodin bog Izraelov u taj dan čovjek će pogledati na svoga tvorca i njegove će oči cijeniti sveca Izraelova. I neće on gledati na žrtvenike dijelo svojih ruku, niti će cijeniti ono što su načinili njegovi prsti, bilo to lugovi ili pak likovi. U taj dan će njegovi utvrđeni gradovi biti kao ostavljena grana, a vrh stabla koji su ostavili zbog djece Izraelove i bit će ondje pustoš, budući da se zaboravio Boga svoga spasenja i nisi mario za stijenu svoje snage, sadit ćeš ljupke biljke i kalemiti na njih tuđinske mladice. Danju ćeš nastojati da ti nasad raste, a jutrom da ti napreduje sjeme, ali će žetva biti samo hrpa u dan žalosti i beznatne tuge ja u mnoštvu brojnoga naroda koji stvaraju buku kao što obuči more i navali naroda koji navaljuju kao što navaljuju silne vode narodi će navaliti kao što nadiru mnoge vode ali će ih bog ukoriti i oni će pobjeći daleko i bit će gonjeni kao plijeva gorska pred vjetrom i kao strnika što se kotrlja pred vihorom eto ti nevolje uvečer a pred jutro više ga nema to je udio onih koji nas plijene i sudbina onih koji nas pljačkaju